U današnjem vremenu svjedoci smo jedne velike globalizacije, migracije stanovništva i izrazite dominacije informacijsko-komunikacijske tehnologije. Sve to zajedno dovelo je do jedne velike modernizacije naše civilizacije. Ali ljudi dragi, pati nam jezik naš slijepi, svakidašnji, topli hrvatski jezik. Pojedine riječi i izrazi polagano se zaboravljaju. I zato vas, dragi prijatelji, da ne kažem frendovi i frendice, pozivam da nam se pridružite u sakupljanju našeg jezičnog blaga. Dakle, ostavite mobitele, tablete, laptope, računala i druge slične aparate. Recite internetu na neko vrijeme bye bye i izađite među ljude. Posjetite djedove i bake, starije susjede i malo čakulajte s njima. Istražite kako su živjeli, odrastali i zabavljali se u davna vremena. Kakve su priče pričali, što su pjevali, što su jeli, kako su se zaljubljivali. I ne zaboravite, dobro otvorite uši i pomozite nam sačuvati od zaborava naše domaće, zavičajne riječi, naše blago, koje će ostati sačuvano samo ako mi tako budemo htjeli. A mi to hoćemo, je li tako? Je! Što čekate, moji jezični detektivi i detektivke? Idemo na posao, riječi zaboravljene čekaju na vas.